Ovo je drevna metoda za borbu protiv iskušenja i zlih misli. Redovnici su naučili ove riječi na pamet kako bi ih imali pri ruci. Prema riječima učitelja duhovnog života s prvih stoljeća i na temelju osobnih iskustava i priča iz Biblije, svatko od nas ima iskustvo zmije koja prodire u srce da bi prevarila. Ta zmija poprima oblik zle misli. Izvor i početak svakog grijeha u mislima. Um je bojno polje. Tko je izgubio s lošim mislima, u prvom prilikom će ih provesti. U ovoj fazi počinje grijeh u pravom smislu riječi. Sretan je čovjek koji na vrijeme može kontrolirati loše misli. Ali kako to učiniti? Renodnik Evagrije, koji je živio u 4. stoljeću, napisao je raspravu o prepoznavanju misli. Preporučuje ponavljati Božju riječ kada nas napadnu zle misli. To je ono što Isus učinio kad ga je zli kušao. Božjom riječu odbivao je đavolske ponude. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego svako riječi koje izlazi iz usta Božjih. Kada mu je Satona nudio bogatstvo, Isus mu je rekao, gospodinu Bogu svome klanjaj se, njemu jedinom služi, što može biti naša borba protiv požude za materializmom. Tako su redovnici naučili ove biblijske riječi i stihove na pamet, kako bi ih uvijek imali pri ruci u vrijeme iskušenja. Kada negativne misli navale, možete govoriti, zarobljavam svaku misao, poslušnost Isusu Kristu i govori na glas. Znate kako se oduprijeti lošim mislima, poznato je kao duhovna trijeznost. Ponekad su redovnici izgovarali samo im Isusovo, koje tjera sve demone da trče. Prebaci fokus svojih misli na nešto drugo. Odupri se tim negativnim mislima. Isus je u knjizi Nasljeđu Krista otkrio molitvu koju treba izreći na glas kad navale negativne misli kušnja. Isus otkriva, tad reci, nosi se nečisti duše, stidi se, ne puni mi uši, odlazi od mene, neću da imam s tobom bilo kakva posla. Sa mnom Isus, a ti ćeš biti poražen, šuti i zanijemi. Oduprite se đavlu, podložite se Bogu, đavao će otići. Sili svoje tijelo na posluh. Kad ti se ne da, naglas izgovara Božju riječ. Kušni reci, nosi se nečisti duše, stidi se, ne puni mi uše. Odlazi od mene, neću da imam s tobom bilo kakva posla. Sa mnom Isus, a ti ćeš biti poražen. Zarobljavam svaku misao u poslušnost Isusu Kristu. Od misli se počinje. Ako vašim mislima razmišljate negativno nekoj osobi, kad tad vaše ponašanje će biti negativno prema toj osobi. Stoga uvijek o svima misli najbolje. To će ti pomoći da prema svima budeš ljubazan i dobar. Jer Bogu je stalo do toga kako se ponašamo prema ljudima. Stoga uvijek misli dobro svima. Ako se zabrinu za budućnost, sjeti se biblijskog stiha. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem. Očitujte sve molbe Bogu. I mir Božje koji iznad svakog razuma čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Da Isus je rekao, Izaiji 41.10, ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne obaziri se plaho, jer ja sam Bog tvoj. Ja te krijepim i pomažem ti, podupirem te pobjedničkom desnicom. Ne boj se. Jahve mi je svjetlost i spasenje. Koga da se bojim? Jahve je štit života moga, pred kime da strepim. Izađi u svijet i budi primjer, pravi katolik. Neka tvoje katoličanstvo se vidi na tvojim usnama, ali najviše u tvojim djelima. Ne škodi nikome, a pomozi svakome.
Imaj na umu uvijek da smo odgovorni za sve učinke koje proizlaze iz našeg djelovanja. Stoga uvijek si dobrotu i ljubav. Gospodinu Bogu svome, njemu jedinom služi. I ne brini se. Kad ti ne znaš, Isus ti govori, znam da ti ne znaš, ali ja znam. Prepusti njemu sve putove i ne strahuj. Ljudi često vide što oni ne mogu, a ne vide što Bog može.